Ovogodišnji je kamp jubilarni, 10. po redu, dječji ljetni kamp kojeg organiziraju sestre služavke malog Isusa na Gromiljaku. Kamp se ovaj put odvija pod motom Slijedi me. Na kampu sudjeluju djeca od prvog do završenog 6. razreda. Tijekom kampa predviđene su edukativno-kreativne radionice, biblijska radionica, igre, pjesme i plesovi. Prvotni cilj je bio da nekako omogućimo svoj djeci da imaju ovdje trenutke radosti, trenutke molitve, trenutke druženja. I drugi cilj je bio nekako povezati sve nas. Bez obzira da li netko imao više, manje, želimo doista biti jedno. I to je u stvari bio cilj povezivanja. S druge strane, željeli smo tada već osposobljavati mlade koji će se to voditi. Tako da imamo grupu animatora, prijatelje maloga Isusa, to su u stvari naši suradnici, koji su duša kampa i koji sve to zajedno s nama vode. Mi smo tu praktično samo nekako uz njih, a oni sve to vode. Ovo mi je treći put, pa časnije smo pa da budem animator, išao sam u škola, inače sam štarac, tako da mi je ovo moja podrška duhovnom zvanju i tako da sam tu i volim s djecom se igrati. To mi ispunja me. Ovaj naš kamp na Gromljaku ove godine je 10. godina kako se održava. Ja sam ovdje dolazila još dok sam bila mala, a ja mislim da je ovo već 3. ili 4. godina kako sam ja animator. Pa nama je glavni cilj da se djeca dobro zabave, da njima bude fino, a ne znam šta bi izdvojila. Nama... Je li teško da održavati red među ovolikom djecom? Nije, zato što ih podijelimo u grupa i onda je nama lakše i njima je lakše, natječu se između grupa, što im sve i to više zabavljuje nekako. 4 dana ljetnog dječjeg kampa u Gromiljaku za veliki dio djece prilika je da korisno provedu dio ljetnog raspusta. Stoga i ne čudi da ih je svake godine sve više. Dobro, bilo je dobro na ljuče, zove sam Teo i ovdje sam drugi put sad i ovdje se radimo, igramo vodeljni igara, nešto gledamo crtani, nešto bojimo i... Uglavnom ti je lijepo. Ja. Prvi mi je put ovdje na kampu. I kako je bilo? Dobro je, super mi je na kampu. Što je najbolje? Ma sve mi je isto. Sve voliš i crtati, plesati, ali igrati se vodom i to? Da. A nešto baš da ti je najdraže, ajde ću. Najviše igra vodu. Ja sam Kristina Prančovo, mi je 4. put na kampu, jako mi je lijepo. Prvo dođemo, plešemo, crvena sam grupa i to je to. Koja grupa je najbolja danas ovdje? Pa ja mislim da je crvena i najdraže su masaže s vodom. A nisi pristrana zato što si ti crvena grupa? Nisam. Dobra, fina, volim sve pisat, crtat, balune, sve volim o kupanju. Inače, dječji ljetni kamp u Gromiljaku traje do četvrtka, za djecu su animatori pripremili dosta zanimljivih stvari, tako da im ni trenutka neće biti dosadno.